Drage kolegice i kolege, dame i gospodo, jako mi je drago da danas mogu biti pred ovim uvaženim skupom i govoriti o ovoj temi o kojoj ću govoriti, dakle povijest predreformacije i reformacije u Hrvata. A kada sam izabrao već tu temu, onda mislim da isto tako treba reći da je ona svakako povezana isto tako i s temom borbe za jedinstvo crkve. Jer reformacija se ne događa samo u ovom jednom trenutku, onda kao što su nas sve učili tada kada Martin Luther dakle zabija onih dakle svojih 95 čuvenih teza 1517. godine prema kojima neki i definiraju dakle početak novog vijeka, a kraj srednjeg, što bi moglo biti i poprilično točno, nego to je zaista jedan dugi proces kojemu je dakle mnogo toga prethodilo, a i mnoge osobe su ostavili dakle pečat na to. Prvo, nas još i u osnovnoj školi nisu zapravo učili da je u biti Sveti Franjo bio prvi humanist. To nas nisu učili, jer ono dakle humanizam dakle tek dakle počinje kao kasnije. Ali dakle onda kada počinje taj sveopći moralan pad papinstva i crkve, znamo kada je njemački vladar Henrik IV. Išao u ovu dakle Canossu, dakle da je on zapravo 3 dana čekao dakle papu, dakle Grgura VII. Velikog, i to je bilo poniženje za njega da bi mu samo mogao poljubiti papuču. Samo 2 stoljeća kasnije, to govorimo za okvire dakle srednjeg vijeka, kasnog srednjeg vijeka, Dante Alighieri tog istog papu Bonifacija VIII. Trpa u 9. krug svojeg pakla. A zašto ja sad zapravo s tim počinjem, a zapravo naslov ovog predavanja sam naslovio povijest predreformacije, reformacije u Hrvata? Ja bih poglavito ovdje govorio o 3 osobe, dakle to je osoba Ivana dakle Stojkovića, našeg Dubročana, koji se bori za jedinstvo crkve, koji je supredsjedatelj Bazelskog koncila, o Andri Jamometiću, koji pak djeluje, za razliku od Ivana Stojkovića, koji djeluje u prvoj polovici 15. stoljeća, dakle Andri Jamometić djeluje u drugoj polovici 15. stoljeća, gdje su prilike dakle i jednog i jedne i druge polovice tog istog stoljeća, mogu reći, vrlo slične, ali u isto vrijeme vrlo različito. O tome ću još govoriti. I treća osoba dakle djeluje u sasvim jednom drugom vremenu, u dakle vremenu kada je već umjesto te propale dakle obnove crkve, dakle reformatio in capite et in membris eklezije, kada umjesto te željkovane reforme dolazi do reformacije. Ali evo, ja sam sad govorio dakle o toj komparaciji dakle Henrika IV. Pape Grgura VII. Velikog, kojem historiografija i povijest neslučajno daje taj epitet i atribut veliki, sa papom Bonifacijem VIII. Dakle, dok njemački vladari dakle jesu, dakle svako su dakle htjeli nametnuti dakle sebe i tu jednu dakle svjetovnu vlast kao ono koja bi ipak nadzirala dakle crkvu i papinstvo, to je taj vječni spor. Dakle, spor oko toga tko ima pravo nošenja takozvanog dakle dvosjeklog mača, tko ima pravo i na svjetovnu i na duhovnu vlast. Tu je onda dakle papa Grgur VII. Veliki odnio pobjedu. To smo mi vidjeli u slučaju naše hrvatske povijesti, u slučaju kralja dakle Zvonimira, kada dakle njegov opat Gebizon kao njegov legat dolazi i dakle kruni kralja
Dmitra Zvonimira prema, a zahvaljujući tome smo dobili i povijesno pravo na Dalmaciju. To je nama pokojna profesorica Nada Klajić rekla, e, sad si vi to 13 puta debelom crtom pocrtajte. Jer je tad u njezino vrijeme, ona, dakle, predavala 50. godina, to je bilo jako ovako suspektno i nepoželjno, dakle, govoriti o ovom kralju, dakle, Zvonimir. A to zato govorim ove, dakle, paralele, idem malo dublje u ovu, dakle, povijest, kako bih pokazao da ta reformacija, povijest predreformacije, reformacije, ne možemo je svesti usko u samo krug hrvatskih zemalja, nego možemo vidjeti kako su te hrvatske zemlje itekako bile u jednoj interakciji s događanjima unutar Europe, dakle kako kasnog srednje vijeka, dakle u doba predreformacije i kako je to bilo doba već kada je reformacija i dakle zakucala na vrata i kada se na jedan posve drugi način formira religijska ili vjerska karta Europe. Dakle, već i tada smo bili itekako u Europi, dio Europe, kad o tome dakle, stalno govorimo, naši intelektualci, a ovdje sam izabrao taj trolist, dakle Ivan Stojković, Andrej Jamometić i dakle Mark Antun de Dominis, sva, kao što rekao, od te trojice, od tih triju velikana djeluju u svom vremenu, a imaju jednu zajedničku crtu, jedan zajednički nazivnik, da se tako izrazim matematičkim rječnikom. Dakle, oni završavaju vrlo, vrlo tragično. A zapravo cilj njihov je jednostavno bio to da jedinstvo crkve je jedna posvemašnja obnova. Dakle, spomenuli smo to da zapravo njemački vladari jesu pokušali dakle staviti papinstvo i crkvu pod svoju kontrolu. Nije im uspjelo, ali to je zato dakle, uspjelo kasnije, svoja tako dva stoljeća kasnije, dakle, Anžuvincima, dakle, i Filipu Lijepom, koji, dakle, papu Bonifacija odvodi iz Rima, Bonifacija VIII, i smješta ga u ove Avignon. Dakle, a on prije toga je, dakle, Bonifacija VIII napisao svoju bulu Unum Sanctum, koji zapravo uopće tada nije više mogao čitati znakove vremena i nije mogao zapravo shvatiti što je sad na ove stvari, da je papinstvo, a baš uslijed, dakle, ove, čak i vrlo bitno reći, uslijed jednog posebašnjeg moralnog pada dolazi i ovaj politički pad i sve tako ostalo. E sad, mala moja digresija, povucite paralelu s ovom našom situacijom unazad svojih 20 godina, možda se neke stvari mogu komparirati, možda to zvuči kao nekakvo nategnuće, ali opet, što bi rekla ona latinska sapienti sat. I to, dakle, razdoblje, dakle, avignonskog sužanjstva i zapravo rađa i tu situaciju, dakle, papa i protupapa, tako da onda imamo i nekoliko tih koncila, dakle, gdje je zapravo tu se, dakle, vrlo teško su se ljudi snalazili, je li, dok je Katarina Sijenska bila za jednog papu, Vinko Paulski je bio za ovog, dakle, drugog, a vidite, jedan i drugi su bili proglašeni, dakle, svetim. Tu je bilo zapravo ovih, dakle, koncila, kao što su recimo koncil iz 1409. godine, koji je, dakle, opet, dakle, nije riješio situaciju, nego je izabrao i trećeg papu. Onda još, dakle, tu je bio, dakle, onaj, dakle, ključni koncil Konstanci. Dakle, ovaj iz 1409. godine bio u Pizi, a ovaj 1414. do 18. godine bio u Konstanci, koji je uspio riješiti tu zapadnu schizmu, ali samo najzgled je ona sanirana, jer zapravo bilo je, dakle, maknuto je bila, dakle, posljedica, ali ne i sam uzrok. Ne i sam uzrok, a stvar u tome što tada, dakle,
u Češkoj biva vrlo, vrlo aktivan na sceni, tada aktualan fenomen, povijesni fenomen husitizma. Ali on opet ne dolazi sam po sebi, nego mi imamo opet i prethodnicu tog, dakle, ovog husitizma, a to je, dakle, John Wycliffe u Engleskoj, jeli, koji zapravo isto tako, dakle, govori o potrebi sveopće reforme i to je stalno se i uvijek i na svim meridijanima i paralelama i svim državama, dakle, gdje se događa taj fenomen predreformacije. Dakle, dakle, to je ta potreba za ovim siromašnom crkve i za povratkom na korijene. Dakle, ut omnes unum sint, dakle, da svi budu jedno prema Lukinom evanđelju, prema Kristovim riječima. I stvar je u tome da taj, dakle, John Wycliffe, isto tako koliko su te komunikacije bile jake, on je utjecao na jednog Jana Husa koji je bio zaista intelektualac. Tu treba spomenuti i ove tadašnje sveučilište kao što je i to dakle, Oxfordsko, dakle Oxford-Cambridge, ali poglavito Pariz i Prag. Ja bih tu napravio neke komparacije. Komparacija bi bila ta da su ta dva sveučilišta zapravo jedan drugom pandan. I vidjet ćemo da ima dosta ovih, dakle, ove sličnosti. A sličnosti jesu te što zapravo u jednom, dakle, Parizu isto imamo podjele na nacione, dakle, na nacije, koje su bile malo prema našim nekakvim današnjim gledištu, kriterijima, malo bile čudno definirane, ali eto, zapravo tu možemo isto vidjeti, dakle, i embrije, dakle, ove budućih, dakle, europskih, dakle, nacije koje su se već uvelike stvarale i bile su već negdje gotovo i, dakle, stvorene. Ako ne nacije, onda, dakle, narodi prije. Narodi, pa onda nacije. Nacije ipak spada u kategoriju koja je, dakle, koja dolazi i nakon, dakle, Francuske revolucije. No, evo, to je samo kao jedna zanimljivost. Dok, dakle, na Pariškom sveučilištu gdje je djelovao naš Ivan Stojković ima, dakle, više, dakle, nacija u Pragu, recimo, tu postoji jedan, dakle, uvijek aktualan konflikt između, dakle, dakle, njemačke i češke nacije. I sad dolazimo do našeg Ivana Stojkovića, koji zapravo biva rođen u Dubrovniku krajem 14. stoljeća. Točan datum rođenja zapravo nije moguć, je li? Ali pouzdano znamo da je umro 1443. godine u Lozani i on već zarana stupa u dominikanski red. Školuje se isprva u Italiji, kao što je sva dubrovačka mladež školovala. I kasnije odlazi, i zahvaljujući potpori svoje rodne Dubrovačke republike, u Pariz, koji je bio uvijek ono što se veli Le Ville de Lumière, dakle, grad svjetla, gdje je zaista i tada, dakle, to pariško sveučilište, dakle, ovaj, sijalo i ono što je, dakle, Europa već tada, kad je bila spremna, preuzela od Bizanta, koji je već bio na umoru, a tada masa ovih, dakle, Grka, kao što je bio Besarion, ko su bili, dakle, mnogi ostali, dakle, bježe na zapad i tako zapravo, dakle, Europi daju jedan, pa jedno novo intelektualno, dakle, ruho, kako bih rekao. Ivan Stojković biva već, dakle, i na tom, dakle, koncilu u ovoj, dakle, Konstanci kao izaslanik, dakle, kralja Žigmunda i pariškog ovog, dakle, sveučilišta, a treba reći i to da sam taj, dakle, Pariz njeguje jednu isto tako crtu gdje je zapravo papinstvo i papa se stavljao na jedan ovako, dakle, pijedestal gdje se francuski vladari isto tako vuku, to jedno božansko podrijetlo. Ima jednu ovako, možemo reći, pa jednu teokratsku notu.